Mario, kakav doček mu je spremljen? Pa cijelog dana ovdje u Međugorju s nestrpljenjem čekaju dolazak Marina Čilića. Jednako tako pripreme za njegov dolazak traju već danima. Marin Čilić stigao je u Međugorje prije nešto više od 10 vremena. Prije susreta s nama novinarima ovdje ispred crkve Svetoga Jakova, ali susreta sa brojnim onima koji su ga htjeli dočekati, navratio je prvo do svoje obitelji. Nakon toga u velikoj koloni koji su predvodili međugorski i hercegovački bajkeri stigao ispred crkve, ušao u crkvu i pomolio se. Nije bio posebno raspoložen za izjave. Uspio sam nakratko razgovarati s njim. Evo što je on rekao, ali njegovi najmiliji. Čudesno, čudesno. Biće poslije prilike za razgovor. To će da izgleda urnebesno, prijatelju. Sprema se vo, janjci. Vol je stigao iz Tihaljne. Ima oko 250 kg. Ovdje su samo janjci, domaći janjci koji su ekstra kvalitete, pekče se 60 komada. To sve ode večeras, sve se večeras pojedi. Ujutro samo kosti ostaju. Nadam se da ćemo biti sami. Zaključit ćemo kuću i, i biti sa svojim sinovi. Međugorje danas prepuno, brojni hodočasnici također došli su pozdraviti Marina Čilića. On se trenutno nalazi ovdje iza mojih leđa na svetoj misi. Nakon toga u 20 sati predviđen je koncert, ali veliki vatromet. Naravno, ostajemo ovdje pratiti cijelu situaciju i pratiti doček Marina Čilića u njegovom rodnom Međugorju.